Ako na popisu fakulteta imate studij koji zahtjeva osnovnu razinu predmeta, a vi ste pisali višu razinu, u ovom videu objašnjavamo kako izračunati te bodove. Kalkulator za to preračunavanje možete pronaći na studij.hr. Nakon što otvorite tu stranicu, kliknete sve u prijavama i potom u prvom izborniku završavam četverogodišnju srednju školu. Tada u sljedećem izborniku odaberete četvrtu opciju, bodovanje za upis na studijske programe, i onda kalkulator bodova i preračunavanje rezultata ispita državne mature koeficijent 1,6. Tako kalkulator morate unijeti svoj rezultat, odnosno postotak rješenosti ispita pomnožen s 1,6. Uzmimo primjer da ste pisali matematiku A razinu, a fakultet koji najviše želite upisati uvjetuje polaganje B razine. Postotak rješenosti ispita neka bude 75%. Taj broj morate pomnožiti s 1,6 i rezultat upisati u kalkulator, to je u našem slučaju 120. Unosite koliko bodova donosi taj ispit za fakultet za koji vas zanima. Za primjer uzmimo da fakultet traži 200 od mogućih 1000 bodova za maturu iz matematike. Posljednju rubriku kalkulatora potrebno je popuniti brojem 160. Kalkulator bodova izračunao je da ćemo u slučaju rangiranja na studij koji traži nižu razinu matematike od one koju je smo polagali dobiti 150 bodova. Isto možete računati za strani jezik koji se piše na dvije razine. Link na članak sa svim detaljima je u opisu profila.